Draga djeca, topao pozdrav. Ja sam Andrijana i ispričat ću vam priču koju je napisala Selma Lagerlof, spisateljica i prva žena koja je dobila Nobelovu nagradu za književnost. Priča je objavljena u njenoj zbirci Legenda o Kristu, a zove se Sveta noć. No prije no što krenemo na priču, moram vam reći par stvari koje ona napisala u toj knjizi o svojoj baki. Da Selma nije imala tako posebnu baku, puno njenih priča ne bi nikada bilo ni zapisano. Ja ću se sad pretvoriti u Selmu. Moja baka. Moja baka nije bila kao druge bake. Imala sam puno braća i sestara i u našoj kući uvijek se čuo vesel smijeh nas djece. Ali ono što je bilo posebno, da bi taj smijeh jako brzo utihnuo u trenutku u kojem bi naša baka krenula prema svom naslonjaču i sjela u njega. Baka je najviše voljela sjediti u svom naslonjaču. Ne samo zato što je bio ugodan, nego zato što je tamo plela čarape, tople vunene čarape za nas djecu, koje smo jako voljeli nositi i trčati u njima po kući i zbog još jednog važnijeg razloga. Taj naslonjač je bio čaroban naslonjač. Iz njega su kroz našu baku progovarale priče sa svih različitih dijelova svijeta. Neke su mirisale na anis, neke su mirisale na cimet i zimsku večer, a druge su bile pune mirisa kapljica mora koje bi preletilo s vjetrom i došlo točno u naš dnevni boravak kraj kamina. Baka ih je znala 1000. I zbog moje bake, mi, djeca, smo bila posebna djeca. Nismo imali igračaka. Jer bi baka svojim pričama otvorila vrata u čudesan svijet koji bismo mi po našoj volji ulazili i izlazili. Puno sam voljela svoju baku. Djeco, voljela bih kada biste vi sada zastali za trenutak skupa sa mnom i kada biste nabrojali evo 3 priče koje vi volite da vam se ispričaju. A sigurno imate i više od 3, ali evo 3 će biti dovoljne za sada. Bili smo jako dugo sretni sa bakom. A onda jednoga dana naslonjač je ostao prazan. Bake više nije bilo među nama. Moja baka je umrla. A s njom i priče. Zatvorila su se ta vrata kroz koje smo mi mogli prolaziti vani i unutra po našoj volji. Nestao je sav beskonačan, topao miris bake i osjećaj topline. Ja sam sigurna da i vi imate nekoga koga ste izgubili. Evo zastanimo sada ponovno na trenutak i prisjetite se i vi svojih dragih koji više nisu među nama tjelesno. Ljubav nikada ne prestaje i proteže se ono kraj smrti. I sve lijepe stvari koje su naši, koji više nisu s nama, nama donijeli u život, s nama ostaje za cijeli život. Tako su i priče naše bake ostale sa nama. Ali ipak, to više nikada nije bilo isto. Mi smo morali postati kao i druga djeca. Morali smo se naučiti igrati s igračkama, s lutkama, s nekim drvenim automobilčićima, vlakovima. Nekako smo i zaboravili na sve one prekrasne trenutke koje smo provodili s njom. Ali evo meni, Selmi, kada sam jednoga dana odlučila početi zapisivati priče koje sam čula po cijelom svijetu, vratila se u sjećanje jedna priča koju mi ona ispričala u jednoj posebnoj noći. To je bila badnja večer kada sam je čula. A čula sam je zato što od svih nas ukućana na ponoćku nismo otišle samo baka i ja. Baka jer je bila prestara, a ja
jer sam bila premlada. I tako sam se našla sjedeći kraj bakinih nogu koja je sjedila u naslonjaču kraj kamina. Baka je običavala kada bi ispričala priču uzeti moje lice ovako među svoje ruke, pogledati me ravno u oči i reći: "Znaš, ovo je sve istina, kako ja vidim tebe i ti mene." Isto je napravila na kraju ove priče koje ću vam sada ispričati. A priča se, kao i puno dobrih i velikih priča, događa nekad davno u jednom gradu za koji čak i ne znamo točno danas gdje je. Bila je noć. Jako hladna noć. U toj hladnoj noći sve male životinjice su tražile utjehu i toplinu kraj svojih majki i očeva. I u tako hladnoj noći jedan čovjek se spuštao s obronaka koji su bili poviše jednoga grada u podnožju. Obronci su bili kameni i put je bio dosta strm. Čovjek je mogao vrlo lako skliznuti i pasti niz stijene i slomiti se. Bilo je mračno, hladno i mračno. Ali on nije odustajao, iako je bio pažljiv i oprezan. Birao je svaki trenutak putanju koju će krenuti kako bi što prije došao u grad. Vuklo ga nešto unutra iz dubine njegovog srca. Vuklo ga nešto puno veće od straha tog spusta do grada. Vukla ga je ljubav i potreba da pomogne. Da pomogne jednom malom biću koje je došlo na svijet u toj noći. Čovjek je dobio dijete. Bilo je hladno. I on je morao nekako negdje doći do vatre koju će zagrijati njegovo dijete. Uputio se gore sa tih obronaka, dolje put grada, jer iako je bila kasna noć, u gradu je još uvijek bilo nekoliko svjetala na kućama, tako da je znao da bi mogao nekog od sugrađana pitati da mu daju malo vatre. Spust je dobro prošao i čovjek je došao u grad. Kako je ušao unutra, vidio je da one male kućice koje su bile na početku grada imaju sve zatvorene prozore i da nema svjetala u njima. Shvatio je da ako pokuša kucati na prozor, neće naći nikoga ko će mu otvoriti. A ako mu i otvori vrata, da nitko od tih ljudi više neće imati vatru ili bar ugljen koji je još uvijek dovoljno topao da može ponovno zapaliti vatru. Pa se uputio u glavnu ulicu. A glavna ulica bijaše, kao što je većina glavnih ulica u gradovima, jako lijepa, velika, široka, s visokim zgradama u kojima se vidjelo da žive ljudi koji su imućniji i mogu naravno podnijeti da vatra gori cijelu noć i da se dignu ujutro u toplo, toplo ognjište. I evo ga. Svjetlo na prozoru. Poraduje se čovjek u dubini svoga srca, požuri prema tom svjetlu i osvjetljenom prozoru, pokuca na velika vrata gdje se vidjelo da će sigurno netko njemu pomoći. Ali što je duže kucao, to je njegova nada da će dobiti to malo vatre za svoje dijete bila sve slabija i slabija. Nitko mu nije otvorio. Čovjek odluči krenuti dalje, jer je ulica bila duga i na puno prozora je bilo svjetla. Prešao je preko puta, došao je do sljedeće velike zgrade, došao je do sljedećih vrata, pokucao ponovno, ali se ponovno dogodila ista stvar. Prešao je cijelu ulicu, pokucao na svaka vrata. Međutim, nitko od ljudi nije otvorio. Ja bih vas sad htjela nešto zapitati. Jeste li vi ikada potražili pomoć od nekoga koga nikada prije niste vidjeli u životu? Jeste li ikada prišli nekome na ulici zato što, recimo, ne znam, niste trenutno imali možda novaca na mobitelu da nazovete nekoga koga ste trebali? Ili ste se ipak ustručavali? Nekako smo danas svi stisnuti u svoje živote i jako smo neskloni pomagati jedni drugima, pogotovo ako se ne znamo međusobno.
A znate da danas, kao i uvijek, ima puno ljudi kojima je potrebna pomoć. Junak naše priče u gradu pomoć nije dobio. Još uvijek je bila hladna, mračna noć. Noć koja se čovjeku činila predugom jer se bojao za svoje dijete. Kada je došao na kraj te ulice, izgubi nadu i pomisli kako neće moći pomoći svom djetetu. Stane i uputi svoj pogled negdje u daljinu, u polje koje se pružalo iza grada. Kad li odjednom ugleda malo svjetlo. U čovjeku se ponovno probudi nada i on odluči da će krenuti prema tom svjetlu, jer tamo je bila vatra, tamo je bilo ono što je njemu trebalo. Požuri, produži svoj korak. Nije ga bilo uopće briga hoće li usput naletiti na neki potok, možda smočiti noge ili hoće li možda zapeti za nešto i pasti. Da se to i dogodilo, čovjek bi našao snagu i bez problema nastavio dalje. Kako se približavao svjetlu, naravno svjetlo je postajalo sve veće i njegova nada je sve više i više rasla. Kad li odjednom iz pravca tog svjetla dolete prema njemu tri velika, golema psa. Bili su iskešeni s otrim zubima, nakostriješenom dlakom. Bili su jako opasni. Čovjek stane u čudu i pomisli, Bože, što ću sada? Ovi će me psi izgrizi na smrt. Ja neću moći pomoći svome djetetu. Što da radim? Kad li odjednom nekim čudom prvi pas skoči, uhvati čovjeka za ruku, ali nijedan zub ne probije njegovu kožu. I pas samo doskoči nazad na pod i ode. Drugi pas napravi istu stvar ili skoči čovjeku za vrat i on ga nije uspio povrijediti. Treći pas skoči čovjeku na leđa, ali se ponovno ništa ne dogodi. To je zaista bilo čudno i čovjek se počeo pitati što se događa, kako to da ni jedan pas nije uspio mene povrijediti. Nema veze, to je dobar znak, reče sam sebi. I krene dalje prema svjetlu. Kako je prišao još bliže, ugleda da je more ovaca svuda oko tog svjetla. Životinje su bile toliko gusto stisnute jedna kraj druge da čovjek uopće nije znao kako će proći do vatre. Pokušao je staviti svoju nogu nekako između njih i provući se, ali to nije išlo. Jedini način da dođe do svjetla bio je da, koliko god zvuči sada čudno i neobično, da pređe preko leđa ovaca. I to je uspio napraviti bez problema. Stao je na leđa prve ovčice koja se nije ni pomakla ni uvila leđa, druge, treće i tako polako došao do ognja. A kada je došao tamo, imao je što vidjeti. Kraj vatre je sjedio mrki, ozlojađeni čovjek. Čovjek za koga se činilo da su svu muke njegovog života pale mu ravno na glavu i da ne vidi ništa od svoga jada. Čovjek je bio jako, jako loše volje. Kada je podigao glavu i pogledao našeg prijatelja koji traži vatru za svoje dijete, nije bio nimalo blagonaklon prema njemu, a nije se tako ni ponašao. Osornim glasom upita čovjeka, valjda jedino što mu je palo u tom trenutku. Tko si ti? I što tražiš ovdje? Baš sam zaspao i moj san u ovako mrkoj, tamnoj noći si mi došao kvariti. Što tražiš od mene? A naš tata, onako još uvijek pun nade u svom srcu, reče, pa evo, došao sam te zamoliti, ako možeš malo. Nije uspio niti izgovoriti do kraja što je htio izgovoriti, kad li naš osorni čovjek se digne sa poda, uzme jedan dugačak štap zašinjen koji mi je služio se kada bi hvatao ovce i taj štap baci ravno prema našem tati. Štap ovako letiše. Činilo se kao da će pogoditi točno čovjeka u čelo. I nekim čudom, u zadnjem trenutku, prije no što je došao čovjeku do čela, štap skrene putanju, prođe pored čovjeka i nestane u mrkloj noći. To nije prošlo neopaženo kod našeg mrzovoljnog čove koji je sjedio kraj vatre. Upita se čovo.
Pa što se to događa? Moji psi ovog čovjeka ne uspješe izgristi. Ovaj čovjek je prešao preko leđa mojih ovaca. A i moj štap koji je letio ravno čovjeku na čelo nije ga uspio pogoditi. Tu nisu čisti posli u pitanju. Možda mi je bolje pitati ipak čovjeka što želi, pa možda mu i dati to što hoće. I upita naš pastir, tako cijeli mrzovoljan ponovno našeg tatu, hajde reci mi što ti treba i zašto si došao. Neko bi pomislio da će naš tata biti loše volje ili da će mu zasmetati to što ga je čovjek štapom gađao. Ali ništa od toga se nije dogodilo. Reče naš tata, pa evo vidim, imaš tu vatre. Nije velika, još sasvim malo tinja, ali meni ne treba puno. Daj mi samo malo uglja koje još uvijek gori da ponesem svome djetetu koje se rodilo noćas. Misli se, naš pastir zločesti, misli se. I ovako se domisli u sebi. A u čemu ćeš ti nositi taj ugljen? Pa nemaš neku kantu ili nešto, kako ćeš ti to ponijeti? A reče naš tata, a mama ne brini se, ja ću samo malo tog ugljena staviti u svoju ruku i stavit ću u džep i odnijeti tako svom djetetu. Pa kako ćeš ti to napraviti? Pa tebe će taj ugljen ispeći cijele ruke, progorit će ti džep, neće biti ništa toga. Ali kad već toliko želiš napraviti tu ludost, kada si došao do tu zbog toga i mene probudio, pa izvoli, služi se, uzmi taj ugljen i da te moje oči više ne vide. I tako je bilo. Uzme naš tata ugljen kojega nije ispekao, stavi ga u džep koji se nije progorio i krene natrag preko grada pa po obronku do mjesta gdje je bilo njegovo dijete. Što mislite, što je napravio naš zlovoljni pastir? Je li ostao na mjestu čuvati ovce? Nije. Znatiželja je ipak bilo puno jača od njega. Odlučio je slijediti pastira jer ga zanimalo zaista kakvo se to čudo događa u toj noći kada ga čak ni ugljen nije uspio opaliti. Brzo, on za njim. Popenju se oni na obranak i kada su došli gore, pastir ostade zaista u velikom čudu. Ono što je ugledao je bilo najmanje što je očekivao. Na obronku, u jednoj niti pravoj špiljici, je ležalo malo djetešce na golom podu, na kamenu, i majka kraj njega. Majka ga je zagrnula nekim šalom, ali šal je bio toliko tanak da zaista nije mogao ugrijati dijete. Tata dođe, stavi ugljen na pod kraj djeteta, uspije potpiriti vatru, a sve to naš pastir gledaše sa ulaza u tu špiljicu. I odjednom se dogodilo nešto što on nije očekivao, pretpostavljam da će mu se više ikada u životu dogoditi. Pastir je osjetio u svome srcu neku toplinu, nešto što ga je zaista začudilo i iznenadilo. Osjetio je želju pomoći tom malom djetetu. Osjetio je milosrđe. Izvadi iz torbe koju je imao sa sobom ovčije runo, mekano, nježno, i reče našem tati. No, evo dajem ti ovo runo, pa položi na njega svoje djetešte, neka se ugrije jer noć je zaista mrkla i hladna. Tata jako rado prihvati runo. Položi runo na pod, svoje dijete na njega i omota ga toplinom kako samo može runo od mlade ovčice dati. U tom trenutku nešto se božanstveno dogodilo. Naš mrki, mrzovoljni pastir ugleda svuda oko sebe zbor malih anđelaka koji su pjevali božanstvenu pjesmu. Pomisli, kako to da to nisam nikada prije vidio? Što se ovo događa? Je li možda sa mnom nešto nije u redu ili se zaista nešto čudno događa?
A naš tata, koji je bio Josip, reče našem pastiru: "Znaš, to sve je bilo stalno kraj tebe. Sve što si trebao napraviti da bi vidio i osjetio ovoliku ljubav je bilo da otvoriš svoje srce i pustiš ljubav i milosrđe da izađu iz njega." Tu je moja baka završila svoju priču. Uzela je moju glavu među svoje ruke. Pogledala u moje lice i rekla: "Znaš, ovo je sve istina, onako kako ja vidim tebe i ti vidiš mene."